Europski dan logopedije obilježava se svake godine 6. ožujka kako bi se podigla svijest o važnosti logopedskog rada. Tim povodom u Znanstvenoj knjižnici Zadar održana su zanimljiva predavanja stručnjaka na temu suradnje logopeda i roditelja, te sve već utjecaj medija na jezično-govorni, motorički i socijalni razvoj djece. Naša tema je isto usko vezana za temu Europskog dana logopedije i mi ćemo obrađivati temu rezultata ankete koje smo proveli unazad godinu dana. Smo provodili jednu anketu za roditelje djece s komunikacijskim i jezičnim teškoćama u dobi do 3 godine. Dakle, ispitivali smo okolinske čimbenike koji su možda mogli utjecati na to da dijete kasni u jezičnom razvoju ili da ima teškoće u komunikaciji. Anketu su proveli potaknuti činjenicom koja zabrinjava, a to je povećanje broja djece s komunikacijskim i jezičnim teškoćama zadnjih 15 godina, a ponajviše djece s poremećajem iz spektra autizma. To mi svi osjećamo, vi svi znate koliko logopeda nedostaje, kolike su liste čekanja čak i u privatnim kabinetima, nema mjesta niti po vrtićima za djecu koja imaju takve potrebe. U školi našoj za djecu sa intelektualnim teškoćama ima isto tako puno problema jer nemaju ni prostora ni kadra. Sve veći pritisak djece sa takvim teškoćama, naravno i sve više zahtjeva od strane roditelja. I to je jedna vrlo kompleksna situacija o kojoj moramo početi govoriti jer krajnje je vrijeme. Prema rezultatima ankete, 2 čimbenika su najviše utjecala na rastući broj djece s navedenim teškoćama. To su redovno cjepivo i pretjerana uporaba ekrana. Već od rane dobi, ako je dijete pretjerano izloženo ekranima, to utječe na njegov jezično-govorni razvoj. Znači, ako dijete provodi manje vremena u komunikaciji s roditeljem, izostaće, znači, odnosno imaju obično smanjen vokabular, često imaju teškoće u izražavanju, pravilnoj gramatičkoj upotrebi rečenica i kasnije to se odražava onda i na akademski uspjeh. Što je pokazala anketa koju su proveli među učenicima 3 osnovnih škola u Zadru? Dobili smo zanimljive podatke. Evo, jedan od zanimljivih je da je više od 50% učenika izjavilo da ih mobitel ometa u učenju, što je naročito izraženo, na primjer, kod učenika 7. razreda, kada i gradivo postaje kompleksnije. Također, anketa je pokazala neke razlike između dječaka i djevojčica, pa tako jedna od njih je da se djevojčice češće dopisuju s nepoznatim osobama, a dječaci, na primjer, češće šalju poruke vrijeđajućeg karaktera. Također, pokazalo se da učenici 7. i 8. razreda koriste mobitel više od 3 sata dnevno, a znakove ovisnosti o ekranima djeca mogu pokazati već u 3. godini života. Ovo je napravljeno u suradnji sa roditeljima. Roditelji su nam puno pomogli da se približimo toj ideji što bi moglo utjecati, a samim tim ovo što smo otkrili otvara puno, puno novih pitanja i puno, puno temelja za nova, puno čak i ozbiljnija istraživanja. Ali da su to alarmantne teme definitivno jesu i mi smo odlučile se suočiti s njima i izići s njima u javnost. Puno otvorenih pitanja oko kojih se lome koplja, posebno kad je u pitanju cjepivo, no činjenica je da logopeda nema dovoljno, a potrebe su sve veće.